Poštovani diplomanti, dragi prvostupnici i magistri struke, primiti diplomu o završenu studiju izvan ustaljena protokola za nesvakidašnju prigodu pripremljena ambijenta i svečane atmosfere koju ta prigoda generira, zasigurno umanjuje osjećaj zadovoljstva i ponosa zbog iznimnog postignuća koji obilježava jednu važnu dionicu vašeg života. Nema sumnje da ste zakinuti za lijep čin koji biste mogli ovjekovječiti. Isto se može reći i za nas, vaše profesore i oni koji su s vama na bilo koji način radili i surađivali. Aktualna globalna pošast spriječila nas je da jednodušno proslavimo zajednički nam uspjeh. No vrijednost tog uspjeha iznad je kratkotrajna slavlja i ne smijemo dopustiti da na njega padne i najmanja sjena. U prigodničarskim trenucima kao što je ovaj, govornici se nazočnima obično obrate motivacijskim govorom o budućem uspjehu. To je dakako pozitivna praksa jer može polučiti određene rezultate i u onih koji vjeruju da su sposobni uspjeti i u onih koji su prilično sumnjičavi kada je riječ o njihovim potencijalima za uspjeh. Ipak, koliko god dobrih i mudrih savjeta dobili, smatram da ne postoji niti će ikada postojati jedinstveni recept za uspjeh. Stoga ću s vama radije podijeliti kratko razmišljanje o stanju u kojemu se nalazimo i izazovima koji vas očekuju. Mnogi mislitelji različitih profila smatraju da je naše doba mješavina praktičkog materijalizma, konzumerističkog gospodarstva, neprincipijelnog pragmatizma, moralnog i kulturnog relativizma te filozofskog skepticizma. U takvu ambijentu donekle se snalaze tek oni u kojima te mutne ideje stvaraju osjećaj lažne sreće. Većina se pak osjeća nesigurno. Svijet im se ukazuje kao nešto strano, puno suprotnosti, nesklada, zagonetnosti. Nameće se pitanje kako se onda u takvim okolnostima može ostvariti zahtjev za humanizacijom društva i svakog čovjekova djelovanja. Je li veliki Albert Einstein tek sanjar koji je u iznenadnom bljesku nadahnuća rekao: brižnost za čovjeka i njegovu sudbinu mora uvijek biti u prvom planu svih nastojanja stručnjaka kako bi stvaralaštva našega uma bila blagoslov, a ne nesreća za čovječanstvo. Imajte uvijek to na umu kad radite na svojim dijagramima i jednadžbama. Poziv je to na kritički pristup prema diktatu jednoumlja, masovnog poretka i pojedinačne trivialne svakodnevnice. U suprotnom će iz sveučilišnih klupa umjesto snažnih intelektualaca izlaziti visoko specijalizirani stručnjaci koji nisu odgojeni za život nego za tržište. A upravo u toj zasjedi čuči opasnost za ljudsko dostojanstvo koje se očituje u zrelosti, samostalnosti i vlastitom prosudbenom aparatu. Biti pak zreo znači imati karakter, a karakter je odjelotvorenje cijeloga niza klasičnih vrlina, nadasve vrlina velikodušnosti, poniznosti, razboritosti, hrabrosti, vladanja sobom i pravednosti. Vrlina je, kako bi rekao Toma Akvinski, ultimum potencije, ono najviše što čovjek može biti vlastitim silama. Ima li uzvišenijeg cilja od želje za osobnom izvrsnošću? Približiti se osobnoj izvrsnosti može se samo ako se pomiri, bolje rečeno, ujedini vlastito dostojanstvo i stečeno znanje. A vi ste se, dragi mladi prijatelji, više ili manje oboružali znanjem. Umnažajte ga, ali uvijek otvorena, bistra i snažna duha kako biste očuvali čestitost života. Tada vas nijedna manipulacija neće navesti na izdaju svoga i tuđega dostojanstva.
Kao takvi bit ćete oni koji ujedinjuju tradiciju i inovativnost. Bit ćete odlučni čuvari vrijedne baštine i pokretači nužnih promjena koje će blagotvorno djelovati na naše društvo. Vaš moralni i intelektualni habitus obvezuje vas da se zauzimate za sve ono što je vrijedno i da nad time bdijete. Živjeli i sretno.